razgovor koji je upravo održan sa predstavnicima ministarstva zdravstva i financija. Ovdje su prisutni predsjednik HUP-a, direktor HUP-a, predsjednik udruženja HUP udruženja ljekarnika i HUP udruga velegrogerija. Nažalost, hrvatski pacijenti u doba pandemije nisu u fokusu, tako da od 6,5 milijarde kuna duga ponuđeno nam je 800 do 900 milijuna kuna koji bi trebali biti isplaćeni do kraja ovog tjedna. Taj iznos, nažalost, nije dostatan kako bi se osigurala redovita isporuka lijekova i medicinskih proizvoda, tako da će i dalje svaka veledrogerija prema svojim internim pravilima i odlukama nastaviti dalje poslovati s režimima prema bolnicama. Međutim, ovo što vam ja sada mogu reći, mislim da do petka vjerojatno nećemo isporučivati robu u bolnicama. Jeste li razočarani isto da mogu sastanka? Pa da budem iskren, nisam niti očekivao ga više, jer uvijek tako kad mi razgovaramo i tražimo 3-4 milijarde kuna, oni nama daju 100, 200, 500 ili 900 milijuna kuna, na čemu se mi zahvaljujemo. Znači, to je jako veliki novac i razumijemo kako je situacija su državne financije, međutim, mislim da bi pacijent trebao biti u fokusu i da se ne smijemo igrati sa životima ljudi. Uporno se podiže, to izdvajanje isplaćuje, a vidimo u zdravstvu i da je uskim problemom, ako ne i gori. Sustav očito treba resetirati i presložiti na jedan drugi način. Hrvatska ima 63 bolnice, treba li 63 bolnice. Hrvatska ima jako, jako puno socijalnih izuzimanja, benefita koji se daju. Je li to potrebno na taj način? Postoje li tu neka davanja koja su nepripadna? Sve to treba uzeti u obzir. Zdravstvo, zdravlje košta, to je najvrijednija stvar koju imamo svatko od nas. Moramo biti svjesni da to košta. I mislite da nećete odustati od toga nakon ovih? Ne možemo, mi moramo štititi naše firme, znači moramo se ponašati odgovorno. I u ovom trenutku sve ove godine podržavamo sustav zdravstva i stvarno smo partneri, ali u ovom trenutku moramo prioritet staviti na stabilnost naših kompanija jer može se dogoditi stvarno blokada cijelog sustava, mi moramo biti odgovorni. Međutim, isto je tako da je njihovo poslovanje ovisi o vitalnosti zdravstvenog sustava. I zato imamo situaciju u ovom trenutku da pojedine bolnice iz svojih limita ne uspijevaju samo ni trošak rada pokriti. Ali moramo znati da je za preko 250% porastao trošak za posebno skupe lijekove koje liječe pacijent. Dakle, dug hrvatskog zdravstvenog sustava i taj novac nisu bačeni u vjetar. Oni su iskorišteni za liječenje hrvatskih pacijenata. Krenuli smo sa kontrolom preko vremena. Krenuli smo sa analizom propisivanja lijekova i opravdanosti njihova liječenja. I jučer sam s ovog mjesta rekao da se u ministarstvu sastalo povjerenstvo koje će detektirati pravi način mjerenja ishoda liječenja. Da podvučemo crtu i da znamo zašto koliko plaćamo i da smo sigurni da naše izdvajanje za zdravstvo će biti upotrebljeno na pravi način, odnosno da će pojačati i poboljšati kvalitetu liječenja.